Poštovani gledatelji, dobar vam dan u još jednoj e-Hrvatskoj. Evo što donosimo u emisiji o novim tehnologijama. Oprez virusi, bolje spriječiti nego liječiti. Koje nas tehnologije očekuju u budućnosti? Kako iskoristiti kupon za popust pri kupnji digitalnog televizijskog prijamnika? Što je digitalni identitet? Kako napraviti atraktivne internetske stranice? Vodič za digitalnu televiziju. Predstavljamo novi operativni sustav Microsoft Windows 7. Servisi za traženje najbliže trgovine, bankomata, praćenja automobila baziraju se na geoinformatičkoj tehnologiji. Zahvaljujući sve prisutnim rješenjima, to je jedno od najdinamičnijih područja informatike. Prošloga tjedna u Zagrebu je održana geoinformatička konferencija GIS Data Dan, koja je okupila oko 200 sudionika. Na okupljanju geoinformatičkih profesionalaca prikazani su trendovi u izradi i korištenju GIS rješenja. Web 2.0, sada i Government 2.0 i Cloud Computing su nove paradigme koje nas guraju naprijed, cijelu IT tehnologiju pa samim time i IT sektor. Modernu integraciju GIS-a i Web 2.0 koncepta vrlo dobro ilustrira sajt američke vlade, gdje korisnici mogu vidjeti na što se troši njihov novac. Taj projekt je realiziran korištenjem ESRI GIS tehnologije, koja stoji kao jedna kapa na jednom federaliziranom konceptu od državne razine, regionalne do lokalne razine, gdje sve te razine sudjeluju sa svojim prostornim podacima i sa svojim informacijama u obliku web GIS servisa koji su dvosmjerni. Upotrebu GIS-a u razvoju društvenog servisa i komunikacije s tijelima državne uprave koristi i susjedna Slovenija. Mogućnosti su velike. Na primjer, grad Ljubljana koristi web GIS sajt da svoje građanima omogući takozvane komunalne pritužbe. Na primjer, susjed primjećuje da se pokraj njegove zgrade odlaže otpad, da recimo ljuljačke u vrtiću nisu uštimane. Tu prostorno označi tu lokaciju, pošalje komentar gradskoj upravi. Gradska uprava u roku 48 sati vraća odgovor što je učinila po tom pitanju. U Hrvatskoj već nekoliko godina traje web projekt uspostave nacionalne infrastrukture prostornih podataka. Veliki koraci su već napravljeni. Državna geodetska uprava je uspostavila geoportal kojim se oni najkorišteniji prostorni setovi prostornih podataka kao što su ortofoto snimci, rasterske karte, 1:5000 rasterski katastar mogu biti dostupni krajnjim korisnicima i integrirati se u njihove GIS aplikacije, tako da možemo slobodno reći da i Hrvatska prati ovaj trend. Na konferenciji je prikazan smjer razvoja GIS sustava koji uz najnovije generacije satelitskih snimaka dobiva nove vrijedne izvore informacija. Oni lete na 600 km, neki na 300, neki na 1000, a u stanju su kolektirati vrijednosti, znači geometrijski refleksiju i registrirati površinu čak manju od pola metra. Što znači da su doslovno pandam po kvaliteti aerosnimcima. Satelitske snimke geoinformatičkim stručnjacima danas nude i neke dodatne odgovore potrebne za analizu prostornih podataka. Ne kažu samo što je i gdje, nego što je to po svojoj prirodnosti, po pokrovu zemlje, koje je značenje tog objekta. A tome ide u prilog upravo još dodatni senzor, dodatna sposobnost senzora da registrira spektar. Tako da imamo više kanalne zapise, krasne rezolucije, više kanalne zapise koje nam osiguravaju detekciju promjena na površini zemlje, detekciju načina korištenja, detekciju poljoprivrednih usjeva, ne samo što je to, nego u kojem stadiju razvoja je, detekciju šuma, svih prirodnih resursa. Od pojave prvih nekomercijalnih satelita 50. godina do danas, kvaliteta ali i brzina dobivene slike neprestano se povećava. To je sad najbitnije danas dobiti na vrijeme u roku od par minuta kvalitetan podatak iz zraka. To je iz orbite koja nije vidljiva prostom oku. Dakle, mi u ovom trenutku možemo snimiti kompletno područje od nekoliko stotina kilometra kvadratnih u roku 2-3 minute. Zahvaljujući novim žiroskopima, novim uređajima koji su na tim senzorima gore doslovno fiksirani. Paralelno uz razvoj satelita morali su se razvijati i programski alati namijenjeni obrađivanju informacija koji oni proizvode. Upotrebom takvih alata više nije problem kreiranje 3D modela čitavih gradova i područja.
Svake sekunde 4 se osobe spoje na Facebook, objave 3 videa na YouTube-u i otvore 2 nova bloga. Kako će sve to izgledati u budućnosti, recimo 2020. pokušali su dokučiti u Ericssonu. Na put oko svijeta krenuo je Ericssonov kamion opremljen visokom tehnologijom, a prošloga tjedna zaustavio se u Zagrebu. Svojom svjetskom turnejom ovaj će kamion sa svojim demonstratorima pokazati kako će izgledati 2020. godina i koje nas tehnologije očekuju. Ericsson vidi da se svijet komunikacija mijenja i postoje određeni tržišni driveri koji na to utječu. Ericsson promatra cijelo vrijeme te drivere i utvrđuje da je jedan od njih potreba za povezanošću. Dok danas imamo 2-3 milijarde mobilnih uređaja povezanih u mrežu, očekujemo da ćemo do 2020. imati oko 50 milijardi uređaja povezanih u mobilnu mrežu. Mobilna mreža prerasti će današnje okvire, a u 50 milijardi uređaja ubrajaju se ne samo mobilni telefoni, već i računala. A centar multimedije postaće televizor koji će imati potpuno nove funkcije povezivanja i ujediniti korištenje mobitela i računala. Takvo povezivanje potrebuje veliku propusnost i u mobilnim i u fiksnim mrežama. Mi vidimo da će se u budućnosti doći do još veće konvergencije mobilne, fiksne, telekomunikacija i medijske industrije i interneta. Posljedica toga će biti da ćemo imati na tržištu čitav niz telekomunikacijskih usluga koje će biti konvergentne i multimedijske. Na više uređaja ćemo moći gledati iste sadržaje i imati ista multimedijska iskustva. Očekuje se da će do 2020. godine biti 300 milijuna pretplatnika HSPA, odnosno mobilnog interneta, koji će omogućiti mobilne usluge kao što je M-payment, odnosno mobilno plaćanje, te da će se smanjiti broj poslovnih putovanja, jer će videokonferencije uz kombinaciju virtualnih ureda biti jednostavnije i isplativije. Mobilna će industrija također u svoje sustave povezati i GPS tehnologiju, a kućanski će uređaj dobiti svoje IP adrese i biti povezani na internet. Velike brzine u prinosu podataka omogućit će LTE ili Long Term Evolution. LTE se temelji na 4. generaciji mobilne telefonije i omogućuje puno veću propusnost mobilnim mrežama. Omogućuje trenutno oko 160 megabita u sekundi, a u budućnosti i do 1 gigabit u sekundi, što će omogućavati istovremeni download 10 filmova HD rezolucije. Prva mreža 4. generacije startala je u veljači ove godine, no u skoroj budućnosti očekuju nas medija mobiteli, koji će pružiti veće mogućnosti povezivanja multimedijalnih sadržaja i bit će veći od današnjih uređaja, no ipak manji od prinosnika. Samim time evoluirat će i mobilno oglašavanje, koje će biti personalizirano i lakše će se određivati ciljana publika.